Vodene kozice su vrlo česta bolest i rekli bi praktički da velika većina nas je preboljela kozice. Načelno se smatra da je riječ o nedužnoj bolesti, no da li je to zaista tako? Istina, najčešće vodene kozice prolaze nakon tjedan dana, perioda znači kada se javljaju vodeni mjehurići, kada se javljaju krastice, kada se javlja svrbež kože, kada se javlja povišena tjelesna temperatura. Nakon tog perioda nastupa period oporavka kada je imunni sustav dosta oslabljen. Pa recimo, ako dijete nakon preboljenih vodenih kozica prebrzo vratimo u kolektiv, veće su šanse da će pokupiti neku od infekcija i da će zapravo te infekcije biti težega oblika. No, vodene kozice se, nažalost, vole nerijetko i komplicirati. Najčešća komplikacija jest upala srednjeg uha. No, međutim, katkada sam virus može napraviti i druge komplikacije. Može izazvati upalu rožnice, može izazvati upalu pluća, upalu mozga, moždanih ovojnica. No, u svakom slučaju, riječ je o relativno rijetkim komplikacijama. Katkada kozice znaju biti vrlo opsežne, teške, da praktički na tijelu imate više kozica nego što imate zdrave kože. Nakon tih teških oblika potrebno je poštivati vrijeme oporavka od barem, ja bih rekao, 2 tjedna prije nego se dijete vrati u kolektiv. I treba znati da postoji cjepivo protiv vodenih kozica. To cjepivo postoji preko 40 godina. Može se davati nakon navršenih 12 mjeseci života i u pravilu se daje u 2 doze. Nuspojava nema i mogu ga primati osobe koje su alergične na jaja. Ne mogu ga primati trudnice, no jako je bitno misliti o cijepljenju, o zaštiti protiv vodenih kozica u populaciji odraslih osoba. Nemamo točnih podataka, ali se procjenjuje da negdje 5 do 10% odraslih nije preboljelo vodene kozice. Vodene kozice u odrasloj dobi mogu biti po život opasna bolest, a najveća opasnost se događa ako oboli trudnica. Jer osim što ona nije zaštićena, nije zaštićeno niti njezino nerođeno dijete. Tako da pri planiranju trudnoće i općenito u odrasloj dobi treba provjeriti da li postoji imunitet protiv vodenih kozica i ako ne postoji, treba se cijepiti. To se može vrlo jednostavnim laboratorijskim testovima.